Postoji jedno pitanje koje vjerojatno nije ni potrebno postaviti, ali ja ću ga ipak postaviti. Ima li što vrijednije od slobode? Vjerujem da ćete se svi složiti da nema ništa vrijednije i da je sloboda imperativ ljudskog roda, svakog čovjeka. Najljepši primjer za vrijednost i važnost slobode je nedavni Domovinski rat, kada su tisuće mladića i muškaraca se uzeli oružje i riskirali svoj život da bi Hrvatska bila slobodna, da bi njihove obitelji bile slobodne. Danas, međutim, imamo jedno drugačije društvo i jednu drugačiju situaciju kada se ipak slobodi pretpostavlja funkcioniranje sustava. Danas je Hrvatska suočena sa jednom velikom krizom, kao i čitav svijet. Radi se o krizi uzrokovanoj koronavirusom, odnosno epidemijom koronavirusom. I tu krizu niko ne može osporiti, epidemija je stvarno tu. I stvarno trebamo se potruditi na sve moguće načine da spriječimo tu epidemiju, odnosno zaštititi zdravlje naših građana. Međutim, ipak moram priznati da je interesantno kako se mnoge svjetske vlade, neću reći sve, ali mnoge svjetske vlade trude ovu krizu riješiti kontrolom građana. I to prije svega ono elektronskom kontrolom građana. Naravno, najviše u tome prednjači Kina. Kina je uvela jedno apsolutno praćenje svojih građana. Danas svaki kineski državljanin ima, mora imati doslovno svoj pametni telefon i kada bilo gdje ide, kada ulazi u bilo koju trgovinu, javni prijevoz, on danas mora skenirati takozvani zdravstveni kod. U svakom trenutku kineska vlast, odnosno komunistička partija u Kini, može kontrolirati svakog stanovnika Kine, gdje se on točno nalazi, s kim se nalazi, pa čak i što radi. S obzirom da su u ulicama kineskih gradova postavljene tisuće i tisuće, reći zapravo milijuni kamera. Nažalost, Kina nije jedina. Ja ću reći nažalost jer se ne slažem s ovim metodama. Naša vlada je prvi zakon koji je stavila u proceduru, prvi zakon u ovoj velikoj krizi je bio zakon o elektronskom praćenju, kada se je pokušalo uz pomoć opet pametnih telefona, mobilnih uređaja, pratiti ne samo one ljude u izolaciji, nego apsolutno sve građane. Da jednu stvar razjasnimo, ovdje se je pokušala iskoristiti epidemija koronavirusa da bi se pratilo ne samo ljude koji su u izolaciji, nego sve stanovnike naše države. Hoće li ovaj zakon proći ili neće, još zapravo ne znamo. Nešto se malo šuška, HDZ i SDP se dogovaraju, hoće li ga usvojiti. Ali Hrvatska tu nije jedina, ja moram istaknuti cijeli niz primjera mnogih europskih zemalja. Naprimjer, Češka je danas uvela praćenje ljudi koji su u izolaciji uz pomoć njihovih telefona, čak i njihovih kreditnih kartica. Tako da se svakom trenutku zna što je taj čovjek kupio, gdje je kupio, da li je kupio i naravno s kim je razgovarao, gdje se u kojem trenutku nalazi. Mađarska, odnosno Orban je uveo vladanje gotovo dekretom, gdje se čak širenje po njegovom shvaćanju dezinformacija kažnjava i do 5 godina zatvora. U mnogim europskim državama, u mnogim zapadnim naprednim demokracijama, danas imamo jednu suspenziju demokracije i imamo jednu takozvanu tehnokraciju, odnosno pokušaj vladanja uz pomoć jedne apsolutne kontrole građana. Ja uvijek moram naglasiti da se stvarno Hrvatska i svijet nalazi u jednoj specifičnoj teškoj situaciji. Ali, ponovit ću, smatram da se ovaj veliki zdravstveni problem može riješiti na druge načine, a ne apsolutnom kontrolom građana jednog orvelovskog tipa. Dakle, ovo što se događa danas, ja ne mogu opravdati potrebom za zaštitu života i zdravlja hrvatskih građana. To što savjetnik Andreja Plenkovića, gospodin Kopal ili gospodin Bačić, predsjednik kluba HDZ-a, svesrdno zagovaraju ove metode praćenja, meni je to itekako sumnjivo. Dakle, ja pozivam sve građane da i dalje poštuju, naravno, odluke kriznog stožera civilne zaštite, koji upravlja krizom u Hrvatskoj, ali s druge strane ipak vas pozivam da kritički malo preispitate sve ove predložene mjere vezano uz elektronsko praćenje hrvatskih građana.
Ovo je jedan od problema o kojem sam htio nešto reći i volio bih da Hrvati ipak kritički sagledaju sve činjenice i da ne uzimaju stvari zdravo za gotovo, nego da preispitaju sve ono što čuju u mainstream medijima. A drugi problem o kojem sam htio progovoriti je upravo vezan uz mainstream medije. Dakle, dogodio se tajni sastanak između predsjednika vlade Andreja Plenkovića i urednika hrvatskih mainstream medija. Što su oni tamo dogovarali, zapravo nitko ne zna. Ono koliko je izašlo preko Hine vani je da je Andrej Plenković 2 tjedna prije ovih mjera koje je uveo nagovijestio mainstream medijima, glavnim medijima, ajmo pretpostaviti o kojim se medijima radi, da će se poduzeti mjere koje se upravo poduzimaju. Zamolio ih za suradnju, čak im je navodno obećao i ekonomsku pomoć u novonastaloj situaciji, novonastaloj kriznoj situaciji. Tako da danas u glavnim medijima, mainstream medijima imate jedan, ja ću reći, u potpunosti nekritički odnos prema svemu onome što hrvatska vlada radi. Ja neću reći da su mjere hrvatske vlade loše, ja neću reći da je sve što je eto, krizni stožer civilne zaštite napravio da ne valja, šta više, tu ima jako mnogo dobrih mjera, ali volio bih da mediji ipak nisu pod kontrolom, a očito danas su više nego ikad pod kontrolom vladajuće strukture, ovaj put ću reći konkretno pod kontrolom Andreja Plenkovića i njegove vlade. Jer očito s obzirom na novonastalu krizu, ekonomski itekako ovise o njima, itekako vode računa koje će informacije plasirati na koji način i na koji će način predstaviti i Andreja Plenkovića, i članove kriznog stožera, i sve mjere koje krizni stožer i vlade Andreja Plenkovića provodi. Što se tiče oporbe, oporbi je iznimno smanjen mogućnost utjecaja, smanjena je mogućnost da dođu do medija. Možda je to bio dio tog prešutnog dogovora između vlade Andreja Plenkovića i urednika mainstream medija. Dakle, ponovit ću, meni je, moram reći, šokantno da je Andrej Plenković se odlučio razgovarati sa urednicima glavnih medija i da im je ponudio nešto što mi zapravo i ne znamo što im je ponudio. Ja bih volio čuti od Andreja Plenkovića i od sudionika sastanka s njim što se tamo dogovaralo, što se dogovorilo i što možemo očekivati, kakav će u budućnosti biti odnos mainstream medija prema mjerama koje provodi i vlada Andreja Plenkovića, ali naravno i krizni stožer civilne zaštite u našoj državi Hrvatskoj.